Neranjivost. Ovo je jedan od najvažnijih kvaliteta za razvijanje koja pomaže da vaš odnos funkcioniše. To je razumijevanje da vi kreirate svoju stvarnost i svoje emocije. Niti vaš partner, niti bilo ko drugi to ne uzrokuje. Samo stoga što ste oženjeni ili u predanoj vezi ne znači da veza ili brak uzrokuju vaše emocije. Razvijanjem neranjivosti znači da nikakva vanjska osoba ili situacija ne može oduzeti vaš unutarnji mir i radost ako vi ne odobrite da se to tako dogodi. Kada je vaš partner osjetljiv, neraspoložen ili ljut, vi ne morate preuzeti njegovo emocionalno stanje. Imajte suosjećanja, ali i ne dozvolite upijanje njegovih emocija. Vaš zadatak je da ostanete centrirani i pomognete uzdići partnera, a ne dozvoliti mu da on vas povuče na dolje. Isto se odnosi na osjećaje tuge, depresije ili žalovanja. Možete pokušati pomoći kada je to prikladno, ali to su emocije vašeg partnera, a ne vaše. Kada su usmjerene na vas, možete odabrati vježbanje poniznosti i okrenuti drugi obraz, ili možete komunicirati vaše duhovne uvide vašeg partnera na način ispunjen ljubavlju i sa sklonošću da tako ne postupa. Kao što kaže Kurs u čudima, napad je vapaj za ljubavlju. Odbrambeni i osvetnički stav nisu pravi odgovori. Idealan romantični odnos se bavi prevazilaženjem negativnog ega. Održavanje romantike. Preovladava uvjerenje da neizbježno dolazi do gubitka romantike u svakom braku. Romantika, strast, mogu se održati beskrajno. Naravno da bi to postigli, moramo svjesno raditi i spriječiti ružne navike da rastu poput korova u vašem vrtu odnosa. Kada se pojavi pitanje imanja djece, novčani i poslovni pritisci, još više svijesti je potrebno da iskra romantike se ne ugasi. U odnosu često su male stvari te koje čine bitnu razliku, poput pisanja ljubavnih porukica, telefonskih poziva, donošenja cvijeća ili malenog poklona bez posebnog razloga i stvaranja rezervisanog vremena za romantičnu intimu. Pronalaženje pravog partnera. Ključ za pronalaženje duhovno-romantičnog odnosa, plamena srodne duše ili srodne duše, u ovom smislu jeste da ne trebate jednog i da smo savršeno sretni i cjeloviti u svom odnosu sa sobom i sa Bogom. Drugi ključ ovdje je molitva Bogu za pomoć da se to ostvari. Treći ključ je usmjeriti sve svoje energije na duhovni put i rad služenjem. Predajte svoju molitvu u Božije ruke, jednostavno ih zaboravite i znajte da će se ostvariti kada dođe pravi trenutak. Vaša potpuna predanost Bogu, vaš duhovni put i vaše služenje će privući duhovnog partnera koji gaji jednaku posvećenost u svom životu. To će se desiti kada dođe pravi trenutak. Kroz molitvu ste izrekli vašu sklonost i ako se treba ostvariti, hoće. Ako se ne treba ostvariti, tada ćete biti toliko sretni i ispunjeni u svom odnosu sa svojim višim ja, Bogom, i u služenju da to neće biti važno. Nekima od nas na duhovnom putu je puno bolje kada su sami, a to je puno bolje nego biti sa pogrešnom osobom. Završavanje odnosa. Nikada ne bi trebali završavati odnos dok niste naučili lekciju koju on ima. U suprotnom ste osuđeni da ponovno proživite identičnu lekciju u novom odnosu. Za nas na duhovnom putu je od velike važnosti da proradimo sve lekcije u vezi vaših roditelja i naših bivših veza. U suprotnom će ti odnosi biti projicirani na naše trenutne odnose.
ravnoteža sebičnosti, nesebičnosti. Pitanje održavanja ispravne ravnoteže sebičnosti, nesebičnosti je vrlo važna lekcija u odnosu. Žene često naginju biti suviše nesebične, mada to može biti slučaj i sa muškarcima. Ova nas lekcija podučava važnosti postojanja prikladnih granica i sposobnosti da kažemo ne i ne osjećamo krivnju zbog toga. Također nas podučava kada odlučimo kazati da i ne osjećati se povrijeđenima. U svakom odnosu postoje trenuci kada trebamo biti duhovno sebični i trenuci za duhovnu nesebičnost, kao i trenuci za kompromis. Postoje trenuci kada moramo obratiti pažnju na jačinu osjećaja oba partnera i donijeti odluku koje uvažavaju oba ova važna faktora. Svjesnost i uravnoteženost su ključevi za to. Uravnoteženost u identitetu sebe i identitetu partnera. Svaka osoba ima nezavisan identitet. U odnosu para također nastaje grupno tijelo na eteričnoj, emocionalnoj, mentalnoj i duhovnoj razini. Zbog toga je patnja vašeg partnera vaša briga, podjednako kao vlastita patnja. Važno je izbjeći simbiozu i međuovisnost. Ne treba preuzimati bol druge osobe, već iskazati brigu i suosjećajnost na prirodan i prikladan način. Čin vjenčanja je predavanje takvom savezu. Ključ je u očuvanju ravnoteže, tako da niste ni suviše nezavisni, niti suviše uronjeni u grupno tijelo.